Na spomen obilježje civilnih žrtava rata Bijela polja, izgrađeno na mjestu gdje je 15. maja 1992. godine ubijen pripadnik civilne zaštite Adem Mustajbašić, okupile su se porodice i rodbina civilnih žrtava rata, članovi boračkih udruženja, brojni građani i načelnik općine Nusret Helić. Jer ako se zaboravi, često se i dešava i dalje. Ja sam uvjeren da će se ovakva mjesta sve više posjećivati. Uvjeren sam da se nikad neće desiti ovakva zla kako se desile nama. U ime civilnih žrtava rata na posjećivanje ovog spomen obilježja i čuvanju istine o ubijanju nedužnih civila govorio je Sead Džinić. I u ime Međulisa islamske zajednice Gračanica glavni imam Smajo Efendija Mustafić, nakon čega su članovi porodica i brojne delegacije položili cvijeće i odali počast civilnim žrtvama odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992.–1995. godina. Upriličen je obilazak i polaganje cvijeća na mezar Adema Mustajbašića, prve civilne žrtve rata na području općine Gračanica i grob najmlađe civilne žrtve rata 1992.–1995. jednogodišnje Ivane Đorđević na pravoslavnom groblju u Varoši.